Vodim te sa mnom u kupovinu namirnica za tjedan dana. Ja noćas putujem i želim da niko ne mora ići u dućan do kraja tjedna dok se ne vratim. Nalazim se u Eurospinu trenutno i kupujem sve ono što mislim da će klinci jesti do kraja tjedna. Znam da će praviti picu, pa su sastojci svakako tu. Inače moram pohvaliti ovu mozzarelu koja košta 3,98, a ima unutra 4 velike mozzarele i možda je to moj trenutno najdraži proizvod iz Eurospina. Bilo bi čudno da nisam kupila krafne, jer uvijek kad dođem ovdje kupim jer su mi jako fine. Isto vrijedi i za kruh s orasima. Od mesa sam uzela mljeveno i pileće batake, to svi vole. I naravno hrana za moju najmanju bebu. Kad sam već tu, sam uzela naravno i tjestenine, kao i ulje, jer bez toga ne možeš. Pošto putujem večeras i nemam vremena da si skuham neku kavu, probala sam ovu njihovu i moram reći da je odlična. Smrznuti kroasani za doručak i ovi jastučići znam da će biti super. I cijeli ovaj račun je 51 euro. Što misliš o tome?